I sutra u Bosni i Hercegovini sunčano i vruće. Više detalje donosi naš meteorolog Sladić. Dobar dan. Nad područjem naše zemlje vlada polje visokog zračnog pritiska, ali atmosfera nije baš posve stabilna budući da po visini sjevernije od nas kruži vlažan zrak, a u jugozapadnoj struji pritječe sve topliji zrak, pa će sutra u mnogim krajevima biti i vruće. Prije podne pretežno sunčano u većem dijelu zemlje. Na sjeveru i sjeverozapadu sunčano vrijeme uz tek malu dumjerenu oblačnost. Jutarnja temperatura od 15 do 19, na jugu Hercegovine do 23 stepene Celzijusa. Poslije podne sunčano vrijeme uz malu dumjerenu oblačnost i vrlo toplo te sparno, a na jugu i sjeveru zemlje vruće. Poslije podne u centralnim dijelovima Bosne, a prije svega na Dinaridima, razvojem oblačnosti pojavljivaće se lokalni pljuskovi. Vjetar slab do umjeren, uglavnom istočnog i sjeveroistočnog smjera. Najviša dnevna temperatura zraka, uglavnom od 28 do 32, na jugu Hercegovine do 34 stepena Celzijusa. Za naredne dane temperature zraka sve više, a tokom vikenda najviše dnevne temperature zraka uglavnom u rasponu od 31 do 36 stepeni Celzijusa. Ugodno večer!